Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Počinje kronika Virovitičko-podravske županije. U narednih pola sata ostanite s nama i doznajte što smo vam sve za danas pripremili. Prvi u Hrvatskoj u ponedjeljak je iz Starog Graca u općini Pitomača krenuo COVID autobus. Do kraja sljedećeg tjedna obići će sva ruralna naselja u Virovitičko-podravskoj županiji i cjepivo stanovništvu dovesti gotovo pred kućni prag. Na taj bi se način, nadaju se u Zavodu za javno zdravstvo, trebala povećati procijepljenost, a odaziv prvog dana na cijepljenje u autobusu bio je više nego zadovoljavajući. Neke je na početku ove kampanje cijepio i sam ministar zdravstva Vili Beroš. Krenuo je iz Starog Graca, a u sljedeća dva tjedna obići će 49 naselja u Virovitičko-podravskoj županiji. Prvi je to COVID autobus u Hrvatskoj koji će, zbog smanjenog interesa za cijepljenje u posljednje vrijeme, dovesti cijepivo što bliže stanovništvu. Ovaj autobus koji će obići ruralna područja ove županije i učiniti cijepljenje dostupnijim onima koji možda su se dvoumili da li bi putovali u Viroviticu, u županijsko središte ili u neki veći grad, a sad će imati priliku da se cijepe na licu mjesta, dakle u blizini svojih domova. Danas cijepimo od 9 do 17 sati, obići ćemo 6 lokacija, na svakoj lokaciji se zadržavamo po sat vremena. Obići ćemo ukupno na području županije 49 naselja i već smo predvidjeli, dakle, druga doza, s obzirom da cijepimo Pfizer cjepivom, će se dati za 6 tjedana, a to je onda znači zadnji tjedan u 7. i prvi tjedan u 8. mjesecu. Sigurnost je ističu na prvom mjestu, pa sve prati i hitna medicinska pomoć. Interes za cijepljenje na ovaj način više nego zadovoljavajući. Izabrali ste zdravlje za sebe i vaše bližnje. Idemo to zdravlje. Prvi dan u COVID autobusu građane je cijepio i ministar zdravstva Vili Beroš. Tako se javi nekakva mala temperaturica, bolovi u ruci, analgetik neki lagani i to je to. Dakle, druga je doza, vi ćete sad kroz 2 do 3 tjedna biti gotovo u potpunosti zaštićeni od najtežih oblika ove bolesti i time čuvate i svoju i tuđu glavu. Tako da hvala vam. Hvala ministre. Pa super je ovo, idealno. Ljudi dolaze i tu im je, koji su u okolici blizu, ne moraju u Viroviticu. Skraćuje vrijeme i vjerujem da je i poticaj ljudima. Evo recimo, ja sam zagovornik cijepljenja, ali sve sam odgađala pa ću ići kasnije, jel do Virovitice treba ili i tam čekati nazad, to ti oduzima vrijeme, a ovo je super. Vrlo zanimljivo i mislim da je puno interesantnije starijim skupinama građana kojima bi vjerojatno bio veći problem doći do Virovitice, recimo iz Pitomače, kao što smo mi došli. Ja sam evo danas dovela i djeda i baku i njima uvijek je problem organizacija prijevoza do tamo. Virovitičko-podravska županija po procijepljenosti je ispod hrvatskog prosjeka, a ovakav način cijepljenja trebao bi pomoći u dostizanju plana od 55% cijepljenog stanovništva do kraja lipnja. Mi smo sada otprilike na nešto više od 47% grad Zagreb. Imamo nekoliko županija koje su negdje na 30 i nešto posto, a prosjek za Hrvatsku je 42%. Dakle, još uvijek nam nedostaje taj jedan dio. Nešto malo više od 400.000 ljudi bi trebali cijepiti prvom dozom kroz ovih još nešto malo više od 2 tjedna. Potpuno je jasno da cijepljenje ne staje krajem lipnja, da ćemo mi morati tijekom ljeta i jeseni dalje raditi na procjepljivanju naših građana. Prema tome, to je bio jedan orijentir kome smo stremili, jer kad imate jasni cilj, onda uložite sve da ga dosegnete. Međutim, potpuno je jasno da je to jedan okvirni broj i ne toliko važan. Važno je ono što ćemo obilježiti negdje sredinom jeseni, kada ćemo trebati podvući crtu i pogledati koliki je opseg procijepljenosti u Republici Hrvatskoj. A cijepljenje je, naglašavaju, najmoćniji alat u borbi protiv epidemije. Nakon početka u Virovitičko-podravskoj županiji, COVID autobus trebao bi obilaziti cijelu Hrvatsku, ovisno o organizaciji županijskih zavoda za javno zdravstvo. Održana je konstituirajuća sjednica Županijske skupštine Virovitičko-podravske županije. Za predsjednika 8. saziva izabran je HDZ-ov Dinko Begović, koji će imati 2 potpredsjednika, jednog iz redova vladajuće i jednog iz redova oporbene koalicije. Vladajuća predizborna koalicija HDZ-a i HSLS-a s 19 vijećnika ima većinu u vijeću. Oporbenih je zastupnika u ovom sazivu 12.
Dinko Begović novi je predsjednik Županijske skupštine Virovitičko-podravske županije. Na tu dužnost izabran je jednoglasno, a iduće 4 godine predsjedavat će sjednicama Županijske skupštine. Nadam se da ću u ovom 8. sazivu sjednice skupštine biti konstruktivne, da ćemo na temelju odluka koje su donesene na ovoj skupštini učiniti i županiju i svaku općinu i svako naselje nešto bolje. Nadam se da će i oporbeni vijećnici davati svoje prijedloge koji će biti konstruktivni, koje se može uvažiti, koje se može ugraditi u projekte, planove razvitka naše županije. U njegovom radu pomagat će mu 2 potpredsjednika. Ivanka Pospihalj iz redova vladajuće koalicije HDZ-a i HSLS-a izabrana je za potpredsjednicu, a oporbeni vijećnik i član SDP-a Mate Vukušić za potpredsjednika. U prethodna 2 mandata kad sam bio član Županijske skupštine i u ovom trećem očekujem da se Županijska skupština potrudi napraviti nešto bolje za ovu županiju, kako bi ova županija konačno se odmakla sa dna ljestvice po svim pozitivnim kretanjima u Hrvatskoj. Mislim da je konačno vrijeme i da je vrijeme i za Virovitičko-podravsku županiju da napravi nekakav iskorak, da ne ostanemo samo na obećanjima kakvih je bilo unazad 4 ili 8 godina. Mi ćemo dati svoj doprinos kao oporba u svakom slučaju. Novi 8. saziv Županijske skupštine bit će sastavljen od 31 vijećnika. Vladajuća koalicija HDZ-a i HSLS-a ima većinu s osvojenih nešto manje od 57% glasova na lokalnim izborima. 19 vijećnika su vijećnici koalicije Hrvatske demokratske zajednice i Hrvatsko socijalno-liberalne stranke. 6 vijećnika je koalicija koju je okupio SDP i 6 vijećnika koalicija koju je okupio Domovinski pokret. Dakle, možemo reći da će Hrvatska demokratska zajednica i u ovom sazivu imati jednu političku stabilnost i moći raditi na svim projektima bitnim za razvoj cijele Virovitičko-podravske županije. Vladajuća koalicija će pravovaljane odluke moći donositi i samostalno. Očekuje nas jedno zanimljivo razdoblje, očekuje nas nova financijska perspektiva, sigurno će biti mnoštvo projekata koje ćemo moći financirati. Očekujemo i izgradnju najvećeg našeg projekta, izgradnje brze ceste, tako da vjerujem, odnosno očekujem podršku za te velike projekte, očekujem podršku svih vijećnica i vijećnika Županijske skupštine, a očekujem i naravno konstruktivne rasprave i neke njihove ideje i prijedloge. Oporba ima 12 vijećnika, a ističu da su spremni biti konstruktivni te predlagati i podržavati projekte na dobrobit razvoja te županije. Naravno da ćemo u smislu oporbe biti konstruktivna oporba, nudit ćemo rješenja, naravno podržat ćemo i sve ono što je dobro i za boljitak naše županije. Bez obzira na možda neke naše ideološke podijeljenosti, mislim da na lokalnoj razini nema mjesta tome i da ćemo se potruditi svakako dati obol uspješnom radu ove skupštine. Osim predsjednika i 2 potpredsjednika, na konstituirajućoj sjednici Županijske skupštine izabrani su i članovi Odbora za statut, poslovnik, financije, društvene djelatnosti, prostorno uređenje, komunalne djelatnosti, međužupanijsku suradnju i nacionalne manjine. Popustile su epidemiološke mjere, pa su i stanovnici Pitomače proteklih dana mogli uživati u tradicionalnom vidovu. U zabavne manifestacije tijekom vikenda obilježavanje Dana općine završilo je svečanom sjednicom općinskog vijeća. U susret sjednici s načelnikom općine Željkom Grgačićem razgovarala je Ines Gibaj-Ambrišak. Načelniče, svečana sjednica prilika je da se sažme sve ono što se radilo u proteklih godinu dana, a to ćete evo i nazočnima na sjednici i reći. Dakle, o čemu ćete onda to pričati? Pa zasigurno da je evo ovih zadnjih godina, to je zadnju godinu od vidova do vidova, jako puno se napravilo na području općine Pitomače. Najveći projekat u povijesti apsolutno općine aglomeracije od 262 milijuna kuna. Također jedan od projekta koji nije samo vezan uz Pitomaču, nego i Virovitica, Špišić, Bukovica i Pitomača, to je rekonstrukcija evo pruge koja je išla i pružnih prelaza, 171 milijun kuna, znači to je već 440 od ovih velikih. Također evo očekujemo u narednom periodu, otprilike u roku mjesec dana, raspisivanja još jednog natječaja, a to je sanacija klise koja je 29 milijuna kuna.
pa onda interpretacijski centar koji smo krenuli evo prošle godine graditi, do kraja godine bi trebalo biti gotov, 15,5 milijuna kuna, pa ne znam, Klopotec koji je 4 milijuna kuna, kružni tok koji je završen preko 4,5 milijuna kuna, velike investicije u ovih zadnjih godinu dana i to nas evo stvarno veseli i imamo se s čim, hvala Bogu, ponositi i pohvaliti da smo odradili veliki posao. Sigurno da ne bi taj posao bil napravljen, da nemamo podršku i naših saborskih zastupnika, na kraju krajeva i same vlade Republike Hrvatske, kao i naše evo županije, ali je tu još i Hrvatski nogometni savez koji nam također pomogao oko uređenja nogometnog kluba. Evo, naš nogometni klub ima 100 godišnjicu, da se veselimo. Normalno, evo, zbog korone još nismo uspjeli dogovoriti, niti smo apsolutno mogli dogovoriti da dođe reprezentacija. Evo, nakon razgovora, ja vjerujem da ćemo u 8. mjesecu imati reprezentaciju. Nadam se da će biti, ali čisto sumnjam, ali bit će ili 17 ili 19 ovoga u reprezentaciji Hrvatske. Tako da imamo događaje koje su stvarno zaokružile ovaj cijeli niz ove godine koje smo odradili i projekti koji idu jedan za drugim, to nas veseli. Najviše me zapravo veseli to da je zapravo naša poduzetnička zona popunjena i evo općina Pitomača je krenula i otkupila još 4 hektara zemljišta za proširenje industrijske zone, jer svi znamo da su zapravo pokretači, zapravo gospodarstvenici, poduzetnici, obrtnici koji na kraju krajeva i pune sam proračun općine Pitomače, kako bi zapravo nama bilo puno lakše i odrađivati sve ove projekte na području općine Pitomače i kako bi složili zapravo uvjete što bolje življenja u samoj Pitomači. Evo, dani općine Pitomača skoro su pri kraju, još danas svečana sjednica, spomenula sam je već, ali evo to je i prilika da se nagrade oni istaknuti Pitomačani koji su svoj doprinos dali u različitim područjima u svoga rada. Pa apsolutno da, već sam spomenuo nogometni klub, 100-godišnjica nogometnog kluba, prezentaciju koju su imali i prenose ime Pitomače tako reći kroz cijelu evo Hrvatsku, to je normalno zlatna plaketa koju oni dobivaju, ali tu su i gospodarstvenici sa područja općine Pitomače, tu je naš Marijan Kovačić, dugogodišnji pratitelj svega dobroga od sportskih kulturnih događanja koje zaista mi je drago da je evo i on dobio i da zapravo priznanje općine Pitomače ide u prave ruke. Također tu imamo i od Kudo, ali imamo oni ljudi koji vode sport, apsolutno trener naš Siniša Špiranec koji evo vodi jednu atletičarku koja je zapravo prvakinja Hrvatske, to nas evo također veseli i sigurno opet ta priznanja idu u evo dobre ruke. Puno uspjeha u daljem radu i hvala vam na razgovor. Hvala i vama. A u sljedećem prilogu pogledajte u kojim su zabavnim aktivnostima stanovnici Pitomače uživali u okviru obilježavanja vidova. Povodom dana općine Pitomača, 36 ekipa s područja Virovitičko-podravske županije natjecalo se u pravljenju tradicionalnog goričkog paprikaša, a po prvi puta ove godine i kotlovine. Pobjedničkog duha nije nedostajalo. Mi smo ekipa Elmah iz Pitomače i natjecamo se ove godine, znači, kuhanju golaša. Vidim da je ljudima falilo, znači, nakon ovih covida, da su ljudi konačno izašli malo van, da se podružimo, da skuhamo fini golaš, naravno, i da pobjedimo. A pobjediti nije lako, zbog čega mnoge ekipe koriste i tajne sastojke. Tajni sastojke, znači, recimo, domaća paprika baranjska, znači, stavljamo unutra gljive, vrganje domaće, suhe i recimo šta smo dobili juljetino recimo. Najtajniji sastojak je dobra ekipa, ali ono, kaj se tiče ostalog, tu je ta paprika barenska, lijepo predstavljen luk ili ti ga bolje rečeno istinstan luk i kvalitetno meso. Sve u dobrom povrću i dobro meso, a normalno i barenska paprika.
A važno je i znati, ističe predsjednik sudačke komisije i profesionalni kuhar Darko Baričević, razliku između paprikaša i gulaša. Gulaš je gusto mesto, jelo sa umakom, sa prilogom, da li će to biti, ne znam već, tjestenina, kroketje, riža, njoki, pire, krumpir ili tako dalje. A kad govorimo o paprikašu, onda to doista jušno jelo, jedna gusta juha je u naravi. Pa. I trebalo nam je dosta godina da nekako pokušamo im sugerirati na jedan suptilan način. Ne smijete ljude ni uvrijediti, ne? Da radimo paprikaš, ne? I evo, nekako sad smo uspjeli smo se izboriti za to, da doista su počeli raditi paprikaš. E, sad kažem, svake godine je druge ekipe, drugi natjecatelji, tako da budu dosta, moram priznati, raznovrsni, kreativni. Svoj su paprikaš neke ekipe završile i ranije od predviđenog vremena. Zašto ste vi tako brzo gotovi? Gotovi smo zato što je kod paprikaša najbolje kad odstoji još 2-3 sata i onda kad se ide dijeliti. Znači, malo se ugrije i dijeli. Najosnovnije je, ja bih rekao, ljubav s kojom se prilazi izradi toga jela. Zasigurno dobro, treba biti dobro meso, ne? Netko koristi junetinu, netko koristi kombinaciju junetine svinjetine, netko čak koristi junetinu divljač. Tako da ostavimo to na maštu, odnosno na vlastiti izbor natjecatelja, ali definitivno bi junetina bila ta koja bi bila nosio stoga. Povrće koje je tipično za ovo područje, znači luk, mrkva, korijenasto povrće, pešir, celer i tako dalje. A što se tiče začina i mirodija, tu možda imamo najveće zamjerke natjecateljima, ne? Jer nekako svi zaborave da gdje su u stvari, ne? Da su u Podravini, ne? I onda se oni malo igraju nekim egzotičnim mirodijama i tako da, kojih zasigurno nije bilo u ovom kraju prije 50-ak ili 100 godina. Ove godine turistička zajednica općine Pitomača po prvi je puta organizirala i natjecanje u upravljanju kotlovine, također poznatog tradicionalnog jela toga kraja. Dali smo 4 vrste mesa, piletina, kobasica, kotlet i vratina. I to doista su različite vrste mesa i različito vrijeme prigotovljavanja, tako da već se mora biti malo bolji poznavaoc prilika kad koje meso napraviti, koliki vremenski period mu treba, kako taj umak napraviti. Također imaju obavezu, odnosno ja se koliko sam ih uspio pitati, svi su napravili prilog, što mi iznimno veseli, jer nismo u propozicijama rekli da mora biti prilog, ali me veseli, vidim da su se svi odmakli malo do one kotlovine koje se ja sjećam sa nekih sajmova, kada je to bilo samo mast i ništa više. 36 jednakih, a opet različitih jela dalo je težak zadatak sudačkoj komisiji. Ipak držali su se, ističe predsjednik Darko Baričević, tradicionalnih okusa i prema tome dosudili pobjednike. Tako je najbolji gorički paprikaš ove godine pripremila ekipa Plavci, a kotlovinu cvjećarstvo Nemet. Proteklog tjedna diljem svijeta obilježen je Međunarodni dan dobrovoljnih darivatelja krvi. Obilježili su ga i oni iz Virovitičko-podravske županije i na prigodnom predavanju ukazali na važnost tog humanog poziva, jer krv je jedini lijek koji se ne može kupiti, a spašava život. Već 47 godina neumorno, besplatnim lijekom spašava živote. Slavko Nemet krv je do sada darivao 123 puta i još ne namjerava stati. Dao sam prvi puta krv u srednjoj školi kad sam navršio 18 godina, 71. godine. I onda nakon toga sam nastojao da pratim se taj davanja i to. Kad su me zvali ili kad je već bilo, ja sam se sam došao ponuditi. Svugdje gdje je trebalo, tu sam se odazvao s pozivom, bez poziva, nema veze. To kad čovjek jedan puta počne, to ti traje, to imaš ili nemaš u sebi. A humanost koju nosi u sebi pokazivao je i u brojnim situacijama kada je njegova krv odlučivala o životu ili smrti. Bile su neke saobraćajne nezgode, bile željezničke nezgode, tu sam davao direktno iz žile u vene, iz vene u venu i to je ono kad čuješ da je iza tebe, iza onoga plašta, život kuca dalje, to ti je najveće bogatstvo, najveća sreća i to se ne može opisati. Dobrovoljni darivatelji krvi blago su svake zemlje, pa žalosti činjenica da ih je sve manje. Zdravih davatelja u svijetu je sve manje i naš životni vijek je sve duži. Kronične bolesti su sve češće, osobito nažalost onkološke bolesti i transfuzijsko liječenje više nego ikada veliki dio je liječenja općenito u svim strukama ostalim medicine. I zato je, napominjem, iznimno važno odgajati zdrave dobrovoljne davatelje još od vrtića i ukazivati javnosti na važnost dobrovoljnog darivanja krvi.
svi mogu davati krv kogod želi, ko ima dobru volju i ko ima dobru motivaciju. Bitno je da to davalaštvo bude na postulatima dobrovoljnosti, anonimnosti, besplatnosti i solidarnosti. To su upravo četiri odlike koje Hrvatski Crveni križ i promovira i on je organizator, upravo je i prepoznat kao takav zbog svog humanog rada i velikog broja volontera koji se mogu baviti dobrovoljnim davalaštvom. A svi ovi ljudi dobrovoljno daruju krv već godinama. Svoj dan u organizaciji Društva Crvenog križa Virovitičko-podravske županije prigodno obilježilo 38 članova kluba 100+. Muškarci iz kluba krv su darovali više od 100, a žene više od 75 puta. I svojim primjerom, čini se, potiču i nove darivatelje. Imamo tendenciju blagog povećanja darivatelja krvi, da imamo eto u zadnje vrijeme i dosta više žena koje se odazivaju na akcije. Godišnje provedemo oko 30 akcija, od toga su i dvije u Pitomači, evo unazad dvije godine u Suhopolju. Na županiji 72 mladih prvi puta darivalo krv. To nije tako loš broj. Mislim, to je 12 mladih mjesečno u 6, ali još nam ostaju 4 akcije do kraja ovog mjeseca, znači poboljšat će se i taj prosjek. A upravo na mladima valja graditi budućnost dobrovoljnog darivanja krvi. Lijeka koji nije moguće proizvesti na umjetan način, a koji, zahvaljujući ovim humanistima, spašava živote. Svim stanovnicima Virovitičko-podravske županije uskoro će biti jednako dostupna knjižna građa Virovitičke gradske knjižnice i čitaonice. Prihvaćeno je financiranje njihova projekta nabave bibliokombija, koji će knjige čitateljima dovesti u svaki kutak županije. Projekt vrijedan 2,5 milijuna kuna predstavljen je na konferenciji za novinare. Jednaka dostupnost knjižne građe za sve stanovnike Virovitičko-podravske županije. Za sada je to samo želja, no uskoro će postati stvarnost. Zahvaljujući projektu nabave bibliokombija, knjige će do svojih čitatelja stići u svim dijelovima županije. U našoj županiji, gdje imamo 188 naselja, 3 grada i 13 općina, samo 37% stanovništva ima direktnu vezu sa knjižničnom mrežom. Ovim projektom, gdje će se nabaviti pokretno vozilo, bibliokombi, omogućit će se znači stanovnicima prigradskih naselja, gradskih naselja, ali i općina Virovitičko-podravske županije koje nemaju knjižnicu, te se nalaze u nekim lošije prometno povezanim područjima, omogućit će im se dostupnost knjižne građe. Projekt nabave bibliokombija po trubi za knjigu financirat će se iz Europskog socijalnog fonda, a vrijedan je nešto više od 2,5 milijuna kuna. Virovitička gradska knjižnica jedna je od 6 knjižnica u Hrvatskoj koja je dobila sredstva za taj projekt. Izrada bibliobusa je dakle nekakvih 6 do 8 mjeseci i mi očekujemo da ćemo na proljeće sljedeće godine krenuti obilaziti prvenstveno 13 općina u Virovitičko-podravskoj županiji. A plan je razvijati bibliobusnu službu i nakon što projekt službeno završi. Cilj je obilaziti do 40 stajališta i građanima na kućni prag donositi dašak domaćih i stranih spisateljskih uradaka, što do sada nije bilo praktično i ostvarivo. Iskoristili smo priliku, evo, i ušli među 6 županijskih središta, odnosno 6 županijskih matičnih knjižnica koje su dobile taj projekt. Ovo je dobro za građane, ovo je dobro za naše roditelje, znači ljudi neće morati po ovoj vrućini, evo sada, ili po zimi kad je dolazit ovdje da bi posudili knjigu, jednostavno knjiga će doći kod njih, a mi ćemo zajedno sa knjižnicom vidjeti koje su to još mjesta i vidjet ćemo gdje će trebati možda neke stvari pojačati. U okviru projekta provodit će se i radionice za one najmlađe i nešto starije, te tako poticati čitanje među svim stanovnicima Virovitičko-podravske županije. Ciljenu skupinu čine 3 skupine, djeca i mladi do 25 godina, osobe sa invaliditetom i osobe starije od 54 godine. Cilj je poticanje čitanja, razvijanje kritičkog čitanja, čitateljskih kompetencija i svijesti o važnosti knjige i čitanja, te omogućavanje dostupnosti knjige osobama koje žive u ruralnim područjima na našoj županiji, koje nisu pokrivene knjižničnom mrežom. Projekt bi službeno trebao započeti do kraja 6. mjeseca kada se očekuje potpisivanje ugovora i početak izrade bibliokombija. Na taj način svijet knjiga doći će do svakog stanovnika Virovitičko-podravske županije.
Završila je još jedna školska godina, a to je prilika da se najuspješnije učenike nagradi za njihova postignuća. Izazovna godina koja iza njih nije ih spriječila u postizanju izvrsnih rezultata na raznim županijskim, ali i državnim natjecanjima. Na tradicionalnoj manifestaciji Zbogom školo do jeseni, koja je ove godine po prvi puta održana izvan Virovitice u Orahovici, Virovitičko-podravska županija za njihovih je trud nagradila i potaknula na daljnje zalaganje. Oprostili su se od još jedne školske godine, ponosni na svoje rezultate i spremni za nove pobjede. Pet učenika završnih razreda osnovnih i srednjih škola proglašeno je najboljima. Jedan od njih je Ivan Jadek, učenik osmog razreda Slatinske osnovne škole Josipa Kozarca. Bio sam na mnogo natjecanja iz matematike koji je moj uvjeren i najbolji predmet, ali bio sam i na natjecanja iz fizike, biologije i iz tehničkog sam bio na državnom natjecanju. Ivan je prekrasan učenik koji je bio na jako puno natjecanja, prije svega STEM-ovac. Najbolje mu idu matematika, fizika, biologija, ali i neke druge stvari, i tehnička kultura i sve ostalo, a i sport nije za baciti. Ovo je već šesta godina zaredom da najbolji učenik osnovnih škola s područja Virovitičko-podravske županije dolazi iz Slatinske osnovne škole Josipa Kozarca. Uz Ivana titulu najboljih nose Kristijan Vuk, Filip Smrček i Dinko Magenheim, a po prvi puta izabran je i najbolji učenik u kategoriji osnovnoškolskog obrazovanja umjetničkih glazbenih škola. Tu je titulu odnio Kristijan Matković. Sigurno da su oni budućnost Virovitičko-podravske županije i sigurno da su oni nositelji budućeg razvoja naše županije. Imali smo i odluku o izboru školskog sportskog društva, ali nažalost zbog neodržavanja natjecanja nismo ju uzeli u obzir i ove godine smo ju stavili sa strane. Nadamo se da sljedeće školske godine da će biti epidemiološka situacija bolja, da neće biti ove pandemije i da će nam se sva natjecanja održati, da ćemo moći pribrojiti sve rezultate naših učenika. 26. manifestacija Zbogom školo do jeseni po prvi puta održana je izvan grada Virovitice, ovoga puta u Orahovici. Domaćin je bila tamošnja osnovna škola Ivane Brlić-Mažuranić. Drago mi je da smo mi ti prvi koji smo imali priliku pokazati što znamo, priliku organizirati ovu hvale vrijednu manifestaciju naše Virovitičko-podravske županije. Uloženo je puno truda, jednako zapravo za program koji je istina nešto kraći nego prijašnjih godina, svi samo zbog čega. Epidemiološka situacija je takva da smo morali smanjiti i broj sudionika i skratiti program, ali vjerujte, puno trude uloženo i zahvalna sam kako mojim učiteljima i djeci koja su se potrudila ovo sve organizirati, tako i gradu i županiji na podršci. Nadamo se da ćemo ovu tradiciju nastaviti, da ćemo svake godine manifestaciju Zbogom školo do jeseni održati u nekom drugom gradu ili mjestu i pokazati što sve nude Virovitičko-podravska županija, ali i učenici škole s područja Virovitičko-podravske županije kada preuzmu domaćinstvo završne svečanosti. 750 učenika završnih razreda osnovnih i oko 450 učenika srednjih škola s područja Virovitičko-podravske županije oprostilo se od ove pandemijske školske godine i do sada neobičajenog načina obrazovanja. Spremni su, kako kažu, za nove pobjede i vesele se budućim uspjesima, koji će se, ako je suditi po onim dosadašnjima, zasigurno nastaviti i u budućnosti. Želimo im puno sreće. Ostaje nam još vidjeti kako nas vrijeme očekuje u narednom tjednu. U tjednu pred nama i kalendarski i astronomski ulazimo u najtopli dio godine, u ljeto koje nam započinje 21. lipnja u 4 sata i 21 minutu. Tjedan pred nama klimatološki, astronomski, ali kalendarski gledano pravi ljetni. Pred nama je prvi ovo sezonski toplinski val koji će temperature zraka u hladu dizati do gotovo paklenih 36 celzijevih stupnjeva i to na početku tjedna. Što se tiče jutarnjih minimalnih vrijednosti, one će se kretati u rasponima od 18 do 23, a najviše dnevne vrijednosti u rasponima od 30 do 36 celzijevih stupnjeva. Vjetar u tjednu pred nama pretežito južnih smjerova, tek krajem tjedna u kretanju na one sjeverne.
Tako da su pred nama neugodno tople ili tropske sparne noći, te vrući ponegdje i vrlo vrući dani, koji će zasigurno kod većine ljudi djelovati razdražljivošću, nesanicom te manjkom raspoloženja. U tjednu pred nama očekujemo i dosta sunčanog vremena, zbog sunčanih dužih sati očekujemo i vrlo visok UV indeks i upravo zbog toga boravak na suncu izbjegavajte u najtoplijem dijelu dana, težak fizički napor najbolje izbjegavajte također u najtoplijem dijelu dana u periodu od 10 do 17 sati. U tjednu pred nama oborine ne očekujemo, ako i dođe do vertikalnih razvoja na oblake, to je dnevnog razvoja na oblake, mala je mogućnost za gdje koji pljusak i to prvenstveno u brdovitim predjelima Virovitičko-podravske županije. Poštovani gledatelji, ovime smo stigli do kraja našeg današnjeg druženja. Hvala vam na pozornosti, budite s nama i za tjedan dana. Do tada lijep pozdrav i ugodan vikend!